Posvetiti se bilo čemu u životu, 50, 60 ili čak više od 65 godina, iznimno je velik poduhvat. Posvetiti se toliko lovu i lovnom gospodarenju dokaz je velike ljubavi prema prirodi, divljači i općenito druženju, nesebično darujući sebe sve te godine. Ujedno je to dokaz da je tradicija lova i lovnog gospodarenja u Istarskoj županiji poprilično duga. Istra ima 38 lovačkih udruga i 4000 lovaca i jedan smo od većih županijskih lovačkih saveza, a naročito se ponosimo sa aktivnostju koju imamo sa lovcima turistima, jer je preko 1700 dozvola prodano u prošloj godini. Nadamo se da će isto biti i u ovoj i sljedećim godinama. Ovaj vid priznanja dodjeljuje se od 2007. godine, a na ideju su došli gotovo pa slučajno. Prije 10 godina je u Istarskoj županiji prilikom pregleda diploma koji su se trebalo napraviti radi utvrđivanja istinosti tih pravovaljanosti diploma, utvrdili smo da zapravo ima jedan veliki broj lovaca koji imaju originalne diplome preko 50 godina. I tada smo utvrdili jednu nagradu i na taj način zapravo započeli sa dodjeljivanjem priznanja osobama koje imaju 50, 55, 60 i preko 65 godina lovačkog staža sa diplomama koje su originalne, znači sačuvali su ih toliko godina da zaslužuju ne samo da dobiju priznanje, nego i nakon 50 godina ne plaćaju županijsku članarinu. Isto je i nakon Lovačkog saveza Istarske županije i Hrvatski lovački savez isto tako prihvatio inicijativu da lovci stariji, ne stariji lovci, nego sa lovačkim stažem preko 50 godina sa vjerodostojnom dokumentacijom ne plaćaju ni članarinu Hrvatskom lovačkom savezu. Čak 160 istarskih lovaca dobilo je priznanje i plakete za 50 i više godina lovačkog staža. Tako je priznanje za 50 godina lovačkog staža dobio 101 lovac, za 55 godina njih 36, za 60 godina 20 lovaca, a za 65 godina lovačkog staža 3 lovca. Dakle, ovo je jedna inicijativa koju je pokrenuo Lovački savez Istarske županije da se nekako sjetimo da damo određenu pažnju, zasluge za sve lovce koji imaju aktivan staž 50 i više godina. Pa evo, danas smo svjedočili i ovom događaju ovdje u Poreču da se na te aktivnosti, dakle, Lovački savez Istarske županije vrlo aktivno uključio i znatno obilježava u pravom smislu riječi lovačke događaje i te manifestacije koje se odvijaju u razini lovstva. Dakle, Lovački savez Istarske županije prednjači u tom segmentu, a i u mnogim drugim segmentima gdje je Hrvatski lovački savez, dakle, pokuša na mnoge načine upravo usvojiti ove aktivnosti istarske lovaca Istarske županije, pa pokušati implementirati na razini čitave Republike Hrvatske. Za najdulji lovački staž sa sačuvanom dokumentacijom plaketu je dobio Tomaso Brajković iz Stara. Rođen 1932. godine, a sa navršenih 17 godina uz pomoć oca koji je potpisao za njega, 7. studenog 1949. godine postao je lovac. Ovo sam danas najsretniji čovjek na svijetu, a žao mi je da nije moj tata tu, što me tako naučio da budem tako lovac. I tako dalje. I sve sam dao sebe da bi danas to osvojio. I ja mu preporučim svi mladi da ga to čuvaju, jer je to najveće bogatstvo što imamo. U Istarskom lovačkom savezu smatraju da je vjerojatno i više lovaca sa ovolikim stažem, no priznanja i plakete pripremljene su samo za one koji su svoj staž mogli potvrditi diplomom o položenom lovačkom ispitu ili lovnom kartom iz tog doba. Nama je izuzetna čast i zadovoljstvo da jedanput u 5 godina možemo okupiti ljude koji su dali veliki doprinos razvoju lovstva na ovim prostorima, a samom činjenicom da su 50 i više godina aktivni lovci, sigurno da treba biti ponos i čast njihovim lovačkim udrugama, Županijskom lovačkom savezu, a naravno i Hrvatskom lovačkom savezu. Veliki obol podnijele su i obitelji lovaca sve te godine, tolerirajući im onu drugu obitelj, njihovu lovačku udrugu. Koliko smo u tih 50 godina samo nedjelje izbivali van familije,
zahvaljujemo se i mi smo se svi skupa zahvalili i našim suprugama koje su to sve trpile. Kad ćeš doći, će još nije završio lov i tako, ali kažem, kao što sam malo prije rekao, lov je ljubav. Ja sam danas ponosan za 50 godina, a vidim da su bili tu ljudi koji su dobili, odnosno kolega lovci, koji su dobili za 65 godina. To je nevjerovatno, nevjerovatno kad vam to uđe pod kožu, jer svi misle da je lov meso, ubijanje i tako dalje, a to je na kraju. Ovim veteranima lovstva želimo još puno lova, rosnih jutara i lovišta puna divljači. Dobra vam kob! Hrvatsko seljačko lovačko društvo Vepar iz Čučerja ima veoma dugu i bogatu tradiciju uzgoja, zaštite i lova divljači na ovim prostorima. Iako bavljenje lovom na području mjesta Čučerje seže još u dalju povijest, organizirani lov i lovno gospodarenje uspostavljeno je 1937. godine. Pa, Hrvatsko seljačko lovačko društvo evo je najstarije lovačko društvo u gradu, kao članice Lovačkog saveza grada Zagreba. I ono što je možda zanimljivo za spomenuti da je upravo od svoga osnutka nije promijenilo ime. I ono od početka, od prije 80. godina nosi naziv upravo Hrvatsko seljačko lovačko društvo. Izuzetno je bitno tih 80 godina održanja tradicije, jer to je ono što ljude okuplja, što ljude drži zajedno, upravo ta tradicija lova. Osim naravno toga, u gradu Zagrebu je vrlo duga i bogata upravo tradicija gospodarenja šumama i lovnim aktivnostima. Proslava ovog važnog jubileja počela je svetom misom u župnoj crkvi pohoda Blažene Djevice Marije u Čučerju, a nastavljena svečanom sjednicom i domjenkom za brojne uzvanike i prijatelje društva. Bila je to prava prilika zahvaliti se najzaslužnijima u obliku odlikovanja prvog, drugog i trećeg reda, kao i brojnim zahvalnicama te odlikovanjima Hrvatskog lovačkog saveza. Nemali broj godina društva mnoga je učinio ponosnima, ali obavezao ih i na još ustrajniji rad. 80 godina, pa važna nam je zbog same promocije, zbog animacije mladih članova i mladih dečki iz samoga Čučera i to našega kraja da vide. Malo da nije samo taj lov ubijanje, nego da je to i veselje, druženje i nastavljanje tradicije onih koji su to započeli od prije 80 godina. Interesa za lov i lovstvo ima. Ne toliko koliko bi željeli, pa su, kako bi uspjeli u svome naumu, a kako bi društvo imalo svoju budućnost, krenuli u niz projekata kako bi što više svojim sugrađanima približili lov i lovno gospodarenje u cijelosti. Smatramo da društvo ima budućnost. Krenuli smo nekakvim realizacijama sa školom osnovnom, uz pomoć grada Zagreba. Imali bi školu u prirodi kod lovačkog doma. Smatramo da bi tim od malih nogu podigli tu djecu da vidiju, malo da se zainteresiraju za sam lov i samu prirodu. Da nastave gdje smo počeli prije 80 godina. Smatramo da s obzirom i na ova događanja koja se događaju u okruženju grada Zagreba, da društvo ima perspektive i budućnost, normalno uz pomoć ostalih institucija grada Zagreba i Ministarstva za lovstvo i poljoprivredu i šumarstvo. Iako se sve bržom urbanizacijom površina lovišta gotovo svakodnevno smanjuje, briga o divljači je potrebnija više nego ikad. Vepar Čučer je ovdje gospodari revirom Parka prirode Medvednica i svojim lovištem. Nažalost, lovište je sve manje, ali je upravo bit toga da uz pomoć Lovačkog saveza grada Zagreba zadrži tradiciju lovnog gospodarenja i na lovištem i ovim dijelom Parka prirode gdje je ograničeno djelovanje što se tiče provedbe lovnih aktivnosti. Tu mora biti prisutan lovac i u svakom slučaju Lovački savez grada Zagreba kako Vepru Čučerje kao najstarijem društvu, tako i svim ostalim članicama će dati maksimalnu potporu upravo u vezi provedbe lovnog gospodarenja i naravno svih lovnih aktivnosti i tradicije. Danas tu tradiciju čuva 39 lovaca, svakodnevnim nesebičnim angažmanom, pogotovo u ovim zimskim mjesecima, unoseći potrebnu hranu u lovišta. Ostaje nam samo poželjeti im sretnih prvih 80 godina postojanja. Godina na izmaku u lovu i lovnom gospodarenju ostaće zapamćena kao godina u kojoj su učinjeni i brojni pozitivni pomaci,
ali i godina katastrofalnih požara koji su pustošili jug Dalmacije, kao i godina tapkanja u mraku, kako kaže i sam predsjednik Lovačkog saveza Hrvatske. Lov i lovno gospodarenje je važna gospodarska djelatnost koja obuhvaća uzgoj, zaštitu, lov i korištenje divljači. Tako je Lovački savez Hrvatske početkom godine ušao u investiciju od 1 milijun eura kupivši vilu Garić u Podgariću, koja bi trebala biti uređena u lovni centar Hrvatske. Opremljen s brojnim sadržajima potrebnim za lov i lovno gospodarenje, kao i brojnim edukativnim sadržajima, ovdje bi se bitno podigla kvaliteta lovstva na onu razinu na kojoj treba biti. Pa s ponosom mogu konstatirati da je gledajući s aspekta Hrvatskog lovačkog saveza ovo bila vrlo uspješna i poslovna i lovačka godina. Naime, Hrvatski lovački savez je po prvi puta u ovoj 2017. godini kupio nekretninu, jer smo do sada živjeli u onome što su naši preći još 1963. godine kupili. Uzeli smo jedan hotel Vilu Garić, od koji treba postati jedan centar za edukaciju hrvatskih lovaca, ocjenjivača trofeja, a ono što insistiramo i u pregovorima smo sa ministarstvom, da se ugradi još jedna edukativna stepenica, to je takozvani lovnik koji organizira lov, raspoređuje nas i tako dalje. To je jedna karika koja nam u stvari nedostaje i radi stručnosti, ali više i radi sigurnosti u samom lovu. U financijskom smislu, bez obzira na investiciju od 1 milijun eura, mislim da će završetak ove godine biti opet tu negdje oko 5 do 6 milijuna kuna u pozitivi. Naime, već punih 10 godina Hrvatski lovački savez se samo financira, a to znači da članarinu nismo mijenjali 19 godina, ona je ostala 200 kuna. Ja matematički mogu pokazati i dokazati da svakome ko je uplatio, počev od mene, 200 kuna, vratim od 432 kuna. Dakle, tu razliku, ja nisam mađioničar, nemam čarobni štap, a to su takozvani vlastita primanja, vlastiti prihodi od izrade lovno-gospodarskih osnova, od lovačke iskaznice za one koji nisu članovi preko lovačkih udruga i županijskih lovačkih saveza, a isto tako i onih koji dolaze iz inozemstva loviti u Republiku Hrvatsku. Hrvatski lovački savez je nositelj javnih ovlasti i ako tako bude i u buduće, siguran sam da će naše lovstvo napredovati. Tijekom ljeta Dalmaciju su poharali požari katastrofalnih razmjera u kojima je stradala brojna divljač. Najviše je stradala sitna divljač koja uvelike ima svoja staništa na ovim područjima. Evo recimo prije 2 godine ili 3 koliko je to bilo gore u županjskom kraju gdje su bila ona katastrofalna poplava kad je nasip popustio pred naletom Save. Također smo se uključili, naravno u okviru matičnog fonda nadomirili smo ljudima i zeca i fazana, dakle ono što je moguće. Isto tako nećemo ostaviti dalmatinska lovišta prepuštena sama sebi, Hrvatski lovački savez će se aktivno uključiti, maksimalno pomoć, a što mi je posebno drago, i mnogi županijski lovački savez su već pokazali interes da pomognemo kolegama na prostoru Dalmacije. Stradavanje divljači još uvijek ima na granici sa Slovenijom i Mađarskom, gdje je prisutna žilet žica koja sama sebi nije svrha, ali je istovremeno klopka za brojnu divljač koja stradava u sada već šikarom obraslom žicom. Ovaj problem ipak ovisi o visokoj međunarodnoj politici i savezi lovaca svih triju država su pred ovim problemom nemoćni. Aktualne teme svakako su s jedne strane štete na divljači od naleta vozila na divljač, poljoprivrednim usjevima, stočarstvu, te s druge strane sa osiguravajućim i odvjetničkim društvima i sudskom praksom. Pravi primjer koliko je situacija ozbiljna je primjer iz najmanje i najgušće naseljene po kvadratnom kilometru Hrvatske županije. Imamo negdje blizu 200 godišnja u prosjeku naleta. Trenutno na sudu imamo preko 2 milijuna potraživanja od učesnika u prometu koji su nastradali s vozilom, jer svugdje u Europi su drukčiji zakoni nego kod nas. I to je problem, da mi teško se uvijek uskladimo sa Europom, uvijek imamo neke interese. Problemi su to koji muče sve lovačke udruge u Hrvatskoj, dovodeći njihovu egzistenciju u pitanje. Moram reći da smo jedina država, ne samo u Europi, nego u cijelom svijetu, gdje smo amnestirali unaprijed vozača za ono što se dogodi pred automobilom. Dakle, ako udari u drugi automobil, kriv je. Ako udari u čovjeka, kriv je. Ali ako udari u divljač, onda nije kriv, nego je kriv ovlaštenik prava lova. Mislim, to je jedan pravni apsurd i ja ću biti prisiljen, vjerojatno, u ime svih tih oštećenih, podneti ne samo ustavnu tužbu
nego pokušati se probiti na Međunarodni sud pravde. Pokušao sam da budem iskren prije 2-3 godine, pa su mi rekli da prvo moram proći sve pravosudne instance u Hrvatskoj da bi uzeli uopće u razmatranje. Ako se to ne promijeni vrlo brzo, a o tome je obavešten i gospodin ministar, mi ćemo ostati, desetkovano će biti lovačke udruge, jer to je prosto neprirodno. Ako vam kažem da u ovom trenutku imam preko 60 udruga od 1050 koliko ih ukupno ima kao članice Hrvatskog lovačkog saveza, koje su otišle u likvidaciju ili ne mogu podmiriti štete za koje zaista nema nikakvog opravdanja. Prvo, cesta nije lovište. Jer ako bi se ja ili vi kao lovac sa puškom pojavili na cesti, policija će vas razoružati i ostat ćete bez oružja. Dakle, i u lovno-gospodarskoj osnovi se ona piše kao neproduktivna, ali ona, onda imamo 300-metarski pojas, također gdje se ne mogu primjenjivati lovačke metode. S druge strane, naša divljač kao ovlaštenika prava lova je ono što po lovno-gospodarskoj osnovi ostrelimo. Dakle, ta divljač nije naša divljač. Unatoč tome svemu, po nekakvoj podijeljenoj odgovornosti, dakle, po pravosuđu iz komunističke Hrvatske, još uvijek suci donose takve jedne nakaradne, zaista karikatura odluka. Ako vam kažem da čak Županijski sud, reći ću konkretno u Zagrebu, donosi presudu da je krivo, jedan nalet je bio na zeca u Novom Zagrebu, koje je Zagreb kao grad, nije lovište, i sutkinja tada donosi presudu da je krivo lovačko društvo koje je najbliže mjesto događanja. Preneseno to znači, vama je neko zapalio kuću, ja sam prvi susjed, ne znamo ko je, pa ću ja za to odgovarati. Mislim, to je za Guinnessovu knjigu rekorda gluposti. Naime, nažalost, još uvijek se sudi na način bivšeg sustava kada su svi mogli biti krivi, a država nikako. Smatra se da je u ovom ugovornom odnosu koji mi kao ovlaštenici prava lova imamo sa državom, da je država iznad tog ugovora. U ovom slučaju, u demokraciji, država je samo jedan partner u ugovornom odnosu. Međutim, to sudci, nažalost, ne prihvaćaju i imamo takve nakaradne. Ne da su to nakaradne, to je smiješno. I kada pričam to kolegama iz Europe, smiju se. Dakle, na tom planu smo apsolutno zakazali. Za problem koje muči svaku lovačku udrugu u državi postoji rješenje. Naravno da ima. Samo primijeniti ono što je praksa u Europi. Naime, u Europi nema unificirani zakon, ali sve države, ja kažem, da ne može netko biti kriv za ono što sam ja napravio u prometu, ako se mi se pravodobno obavijestilo sa prometnim znacima da postoji opasnost od naleta, divljači itd. Ali u ovom slučaju kod nas, nažalost, to ne vredi. Toliko priželjkivanim novim zakonom o lovstvu, prvenstveno ovom dijelu koji uključuje ovu problematiku, nadaju se u Lovačkom savezu već početkom sljedeće godine. Vjerujem u ministra Tolušića, mlad, perspektivan političar, mislim da razumije, objasnili su mu dobro. E sad, ovi su ludi dani, vjerujem da će to biti jedna od vrlo brzih sjednica u sazivu već početkom iduće godine. Ako se ne dogodi povoljno rješenje, sve više županijskih saveza su spremni i na mnogo radikalniji korak. Ukoliko sad novi zakon o lovu koji ide ne bude ništa napravio u odnosu na ovaj, ja ću biti taj koji će predložiti svim ostalim kolegama, predsjednicima županijskih saveza, da svi odustanemo od naših lovišta, pa ćemo dati, evo, župana i župane, evo vam zajednička lovišta, države, evo vam državna lovišta, pa se vi frigate s time. Jer ovo mi što radimo, to niko nema u Hrvatskoj. A ja ne znam zašto smo mi kažnjeni, zbog čega. Interes za lov i lovstvo poprilično se gubi kod mlađih osoba, prvenstveno zbog neinformiranosti i klišeja ustaljenih u društvu općenito, ali i zbog drugačijeg i bržeg načina života. Problemu pomlađivanja društva uvelike će morati pristupiti sve lovačke udruge, potpomognute županijskim i nacionalnim savezom, u obliku što zornijeg približavanja lova i lovnog gospodarenja običnom mladom čovjeku, kako bi se očuvala lovna tradicija u Hrvatskoj. Ekspanzija predatora, prvenstveno čaglja koji uništava mladunčad, sitno divljači u gnjezdu na tlu kao i vuka, posebno u Dalmatinskoj zagori, koja je pod strogom zaštitom i ne vodi se kao divljač, pa samim time lovci niti ne gospodare njime, obilježili su 2017. godinu. U zadnje vrijeme nam se strašno povećao broj čaglja koji je u strašnoj ekspanziji, naročito na ovom slivnim dijelu, odnosno uz rijeku Savu i uz rijeku Kupu. To su velike abnormalne količine čaglja. Drugi problem ove naše županije koje muči lovce, to je ne samo lovce nego i građane i mještane i ljude gore koji žive u Zagori, to je vuk koja nije divljač i koja nije dozvoljeno loviti. On je u izobilju, sad se
vrti tu neka brojka, samo u našoj županiji preko 200 jedinki. Oni uništavaju sve što je moguće, hrane dovoljno nema u prirodi i prirodne hrane nema i onda se zalaze do samih kuća, sela, odnose stoku. I ako je sve manje i tu stoku, više je neisplatljivo držati stoku i tim stočarima, jer stvarno ako ih fuk desetkuje, biti nemoj šta ni čuvati. Puno u tome stradavaju i lovački psi. I evo, imamo primjere da u prošloj godini u našoj županiji je više od 100 pasa nastradalo od vuka. Bolesti divljači, pogotovo srneće i jelenske, uvelike je stradala u nekim županijskim savezima od američkog metilja. Nažalost, spadamo u ono područja uz Lonjsko polje i još neke dijelove Hrvatske na koje se taj američki metilj proširio. Najviše je stradala srneća divljač. Sada primjećujemo sve više prelazak te bolesti na visoku, odnosno jelensku divljač. Tako da ćemo morati zajedničkim snagama i Lovački savez i udruge i Hrvatski lovački savez i Ministarstvo poljoprivrede, morat ćemo svi nekako naći zajedničke snage da tu pošast spriječimo. Županija Virovitičko-podravska je pomogla jednom donacijom. Uneli smo u sve lovačke udruge sol, koja je imala ljekoviti jedan sastav za sprečavanje te bolesti, ali moramo nastaviti ne samo sa soli, nego i sa prihranom. Znači, moramo pojačati to ako mislimo iskorijeniti tu bolest. Lovačke udruge uz pomoć svojih županijskih saveza potpomognuti Hrvatskim lovačkim savezom uhvatili su se u koštac s ovom opakom bolešću i sve poduzeto trebalo bi dati pozitivne rezultate. Ostaje nadati se da godina koja dolazi donosi puno boljih i pozitivnijih dana za hrvatsko lovstvo u cijelosti. Svim lovcima, lovkinjama, svim članovima njihove obitelji, ali i svim građanima Republike Hrvatske želim uspješnu, nadasve uspješnu 2018. godinu.